Dobrodošli u Pozitivno. Odmah odlazimo do Novog Marofa. On se voli igrati s bojama, slika na platnu i staklu, a sve ostalo reći će nam naš Martin Lukavečki. Novomarovski kraj u bojama naive, Hrvatsko zagorje opjevano kistom. Razigrani bregi, crkvice, vijugovi, puteci, hižice. Seoska idila i težački život u slikama romantičara Stjepana Hajduka. 50 odabranih slika izloženih u Novomarovskom hramu kulture, kulturnom centru Ivan Rabuzin, pobudilo je veliko zanimanje. Izložba je to u čast 50 godina njegova stvaralaštva i 80 godina života. 2024. smo započeli na najljepši mogući način jednom izložbom velebnog našeg naivnog umjetnika, evo na što smo vrlo ponosni. Izložba je bila vrlo posjećena, na otvorenju izložbe je bilo jako puno ljudi. Svakom promatraču svojih slika želi skrenuti pažnju na zaustavljeni trenutak u prirodi koji traje i koji je neponovljiv. U njegovim slikama pronalazimo zagonetna mala sela, male tihe crkvice i ispačena, ali i sretna ljudska bića. Napisala u predgovoru monografije Stjepan Hajduk, Moj slikarski svijet, urednica knjige profesorica Miljana Dučakijević. Neke svoje slike vidio je prvi put nakon 50 godina. To je nešto posebno. Kad vidiš kako se krenulo, na koji način i koja je to razlika između sadašnjeg slikarstva. Oduševljen sam bio kad sam to vidio. I sreća stvarno što ljudi čuvaju te slike i nisu ih otuđili, ne? Što su ostale u ovom kraju. Štafelajmu donosi radost, maštanje, opuštanje. Već u 5. razredu osnovne škole u Novom Marofu pokazao je veliko zanimanje za slikanje. Ali, nažalost, u srednjoj školi nisam imao likovni odgoj, nego sam onda, šta da vam pričam, skidao se u Varaždinu s vlaka dolje, išao do Starog grada i tam iza grma slikao Stari grad, crkve, vedute, Varaždina, ne? To je bilo su slike na papiru, međutim, evo da igram slučaja, desilo se da nemam primjerka. U stvari, ja sam počeo najprije pisati pjesme, još u Beču, kad sam bio na privremenom radu u Beču. Vratio se nakon 3 godine već, jer nostalgija za rodni kraj mi bila veća. I nakon godinu dana sam prvi put uzeo kistu ruke i počeo slikati. Naslikao je 2000 slika, 1000 pisanica, izlagao na 52 samostalne izložbe i na desetke skupni. Omiljene su mu boje žuta, smeđa, zelena. Velika mu je podrška bio sumještanin Ivan Rabuzin, velikan naive svjetskog glasa. Posebno pamti razgovor s njime o ponekoj točkici na svojim slikama. I sad me otvoreno pita, zašto tu imaš točku, ovdje nemaš, ne? Ja sam rekao, gospodine Rabuzin, bojim se da neko ne reče da vas kopiram, ne? Veli, nemaš se ti kaj bojati, veli on meni, ti imaš svoj stil, svoj način izražavanja, znaš slikati, a točku može upotrijebiti bilo koji slikar, ne? I tako je počelo s tom točkom. 100.000 točkica čini sliku Pogled s moje klijete. Sasvim je prirodno i zasluženo to što su njegovi radovi izloženi u galerijama, muzejima, privatnim zbirkama diljem Europe, u Argentini, Indiji. Velik uspjeh postigao je u Austriji, posebice istočnom Tirolu. Često je slikao sakralne motive koji danas ukrašavaju mnoge crkve. Posebno su priča zbog tehnike slikanja uskrsne pisanice. Tu ima puno motiva. U uskrsnim pisanicama ima motiva. Bezbroj možeš napraviti, ne? Tako da je to stvarno fantastično. Kad to slikaš ti jedno 50, pa i jedan put sam imao u Austriji 80, čini mi se, pisanica, to imaš kaj gledati, ne? Novomarovski kraj Zagorske hlebine rasadnik je naivne umjetnosti. Danas ona gubi korak s vremenom, stoga je u osnovnoj školi podučavao mladi naraštaj. Kad bi barem jedan, recimo, iz razreda o zadržao i prihvatio tu naivu i da ostane ipak živuća u ovom kraju. Podravina, tamo naiva, ima mladih puno jako koji su nastavili tradiciju.
tradiciju starih majstora. Ne? Doći u Novu Marofu, evo još sam tu ja, od živućih Rabuzina nema, Klopotana nema, još jedna Danica, ona nešto slika. Kistom oživljava svoje djetinjstvo, zavičaj. Izložba o Novom Marofu podsjetila je na svu raskoš njegovog oposa. Bude li sreće, retrospektiva novomarovskog umjetnika bit će predstavljena i u austrijskoj prijestolnici. Trebinsko-mrkanska biskupija jedna je od najstarijih hrvatskih biskupija i najstarija u Bosni i Hercegovini. Krećemo u Stolac, u biskupijski centar Sarsenterum, a sve ostalo će nam reći naš Marko Mikulić. U Stocu je predstavljena knjiga fra Bazilija Pandžića o Trebinsko-mrkanskoj biskupiji. Fra Bazilije je desetljećima bio generalni arhivar Franjevačkog reda u Rimu i jedan od istaknutih hrvatskih povjesničara 20. stoljeća. Obradio je brojne teme iz crkvene, franjevačke i hrvatske povijesti. Čovjek koji imao osobno težan život i obiteljski, puno ljudi iz obitelji je poginulo i doma nije dolazio 20 i više godina, ali se bavio povijesti, istraživao je ove prostore i mjesta i ljude i događaje koje su Hrvati nastanivali u istočnoj Hercegovini, odnosno Trebinskoj biskupiji. Evo, to je jako jedan vrijedan rad, njegova doktorska teza, odnosno disertacija koja je tiskana i učinjena na latinskom jeziku. Evo, nakon tih puno godina, 65 godina nakon tiskanja prevedena na hrvatski jezik, evo sada je svečano objavljena. Knjiga o Trebinsko-mrkanskoj biskupiji njegova je doktorska disertacija iz 1959. godine. Svaki čitatelj koji to uzme i čita vidjet će na koji su se načini, zapravo s kojim sve uvjetima, u kojim okolnostima su tadašnji ljudi, biskupi i svećenici živjeli na ovom području. I kao što sam rekao, to nam sigurno može biti pokazatelj, osobito jedna stvar fascinantna, i onda kad je bilo puno manje vjernika na ovim prostorima, ali su svi oni živjeli jednim žarom koji bi trebao biti negdje mjerilo i za nas danas kako živjeti vjeru i kako živjeti pripadnost Isusu Kristu. Istražujući Vatikanske arhive, fra Bazilije je došao do mnogih dokumenata i napravio prvu povijesnu cjelinu Trebinsko-mrkanske biskupije. Ono što je iznimno vrijedno jest, ja bih rekao, i onaj drugi dio knjige u kojem je on donio nekoliko izvornih dokumenata, što u latinskom, što u talijanskom jeziku. Oni su također sada prevedeni i daju jednu iznimno vrijednu i zanimljivu sliku o povijesti Trebinske i Mrkanske biskupije, rekoh, i u predtursko doba i u turskom razdoblju. Ja obiluje podacima koji su poznati, ali će se sad lakše čitati na hrvatskom jeziku. Mnoštvo ima izvještaja s ovih prostora, sigurno jedna najvrijednija povijesna knjiga koja je ovdje izišla kod nas, koju je on inače davno u Rimu kao arhivar prikupljao materijale po raznim arhivima i objavio na temelju tih izvještaja stanje u Trebinskoj biskupiji, osobito za vrijeme Osmanlija, doslovno o selima, o župama, o narodu. Jedna knjiga veoma zanimljiva, a on je tako napisao stručno, vodi od izvora do izvora. To je nevjerojatno. Knjiga je izdata kao 30. knjiga u nakladničkoj ediciji Recipe. Mi u ovom nakladničkom nizu Recipe nastojimo prevoditi djela naših pokojnih fratara, od šematizama, njihovih djela, da ih sabremo u jednu. Jeli, tako je na red došla i Bazilijeva ova doktorska radnja o Trebinsko-mrkanskoj biskupiji i negdje smo mislili da je najljepše da je baš predstavimo na teritoriji te biskupije, Trebinsko-mrkanske. Nakon 65 godina knjiga je prevedena i tiskana na hrvatskom jeziku, kako bi bila dostupna široj znanstvenoj zajednici i ljubiteljima povijesti. Naš gost je pastor Kršćanske adventističke crkve Darko Kovačević. Za koje zajednice vi brinete? Pa evo sada po novom, od ljeta prošle godine brinem za jedan okrug zajednica u Slavoniji.
u Novoj Gradiški, u Slavonskom Brodu, u Požegi i Gradcu Našičkom. Do sad sam puno godina bio tu u Zagrebačkom okrugu i Zagorskom, ali evo sad imam malo nove izazove sa zajednicama i crkvama u ovom dijelu Slavonije. Što je temeljno vjerovanje adventističke crkve? Naziv, sam naziv naše crkve, kršćanska adventistička crkva, zapravo znači, dakle, adventus je latinska riječ koja znači dolazak i već iz tog naziva se vidi da je jedno od temeljnih vjerovanja naše crkve vjerovanje u dolazak Isusa Krista, kojeg je on sam najavio. Tako da možemo reći i još jednu stvar, a to je da u drugim mnogim državama u svijetu je naziv taj proširen na Seventh Day Adventist Church, znači crkva adventista sedmog dana. To je zbog toga što je naše vjerovanje da je sedmi dan subota, dan od odmora, zabilježen u zapovjedima Božjim u Bibliji, pa je to isto, evo ga, jedno od temeljnih vjerovanja, kao i ono središnje koje dijelimo sa mnogim kršćanskim crkvama, a to je vjerovanje u Isusa Krista, kao onoga koji je kao Bog došao, utjelovio se na ovaj svijet, koji je živio kao čovjek, koji je umro za grijehe čovječanstva, koji je uskrsnuo i obećao taj svoj drugi dolazak, po kojem eto imamo i to ime adventisti. Koje su posebnosti u nauku ili liturgiji u odnosu na druge kršćanske crkve? U nauku ima više toga, već sam spomenuo vjerovanje u ovaj dan od odmara, subota kako je zabilježen u Bibliji. Međutim, ima još nekih možda drugčijih vjerovanja, to je kada čovjek umre, što se zbiva s čovjekom, znači vjerujemo zaista u taj dolazak i uskrsnuće, tako da ne vjerujemo u raj ili pakao ili neka takva vjerovanja, toga nema kod nas. Zapravo dijelimo vjerovanja protestantske baštine. Tako da je Sveto pismo nama temelj, svog vrhovni temelj i autoritet sve naše doktrine i vjerovanja po onom protestantskom geslu i načelu sola scriptura. Evo, to su možda nekakve posebnosti, ali posebnosti u liturgiji su možda što kod nas vjernici puno sudjeluju u bogoslužju. Mi zovemo to bogoslužje i naravno da tu sudjeluju pastori i oni koji su, dakle, kao što se inače kaže, svećenici kod nas pastori sa duhovnim porukama, ali sve ostalo, kao i puno glazbe živahne ili kakve već, i mladi i ljudi svih struka i uzrasta sudjeluju u kreiranju, u stvaranju bogoslužja koje je evo za sve njih, tako da je evo na neki način tako se odvija i liturgija kod nas. Koji su najvažniji projekti ili programi koje provodite? Uvijek su programi, projekti koje provodimo vezani uz misiju. Dakle, radosnu vijest o spasenju preko Isusa Krista želimo raširiti svim ljudima. Dakle, misija može ići kroz evangelizacije koje se održavaju ili na mnoge načine, ali možda možemo podijeliti to na nekakva djelovanja koja postoje razvijena u našoj crkvi, a to je nakladništvo. Dakle, puno se tiska literature, a sva literatura mora biti u skladu sa biblijskim naukom, po našom nauku vjerovanja koje imamo. Osim dakle, nakladništva, tu i djelovanje je baš preko medija suvremenih koje danas koristimo. Znači internet, dakako, radio, televizija. Ja evo često sudjelujem i na vašoj kući, na Hrvatskom radiju pa i na televiziji. Znači, to je način na koji vjerujemo, znamo da možemo raširiti tu radosnu vijest evanđelja ljudima. Zatim, tu je uz to djelovanje preko zdravlja, preko zdravstvenog odjela. Adventistička crkva je dosta poznata po tome da njegujemo zdrav život. I načela koja opet crpimo iz Biblije, zato rekoh, Biblija nam je vrhovni temelj za sav nauk. Zatim, tu je obrazovanje. Obrazovanje je dosta isto razvijeno, ima puno škola i viših i nižih razina. I osim toga, tu je dobrotvorni rad. Poznata je naša humanitarna organizacija ADRA, koja djeluje ADRA International u svijetu, dakako da imamo i ADRU Hrvatska. Dakle, humanitarni rad u smislu zaista pomoći razvoja, posebice na raznim područjima, u svim potrebama koje postoje. To su nekakve razine na kojima djeluje i onda se u okviru toga rade projekti i dosta veliki naglasak na mladima, na djeci. Znači, uvijek im postoje, sad nemamo vremena za projekte, ali radi se puno seminara, tečajeva za djecu, za mlade i tako dalje.
Što možete reći o adventistima u Hrvatskoj i u svijetu? Da, u svijetu je naša kršćanska adventistička crkva zaista razvijena crkva, ima nas dosta, mogli bismo reći. Dakle, ona je organizirana u nekih 12 divizija koje su po kontinentima, po cijelom svijetu. Ima nas po nekom broju službenom preko 20 milijuna, 21-22, ali pridruženih članova zajedno sa djecom i mladima možemo i reći oko 30 milijuna. Jer kod nas se djeca ne krštavaju nego kad su već u nekoj dobi dok mogu voljno učiniti tu odluku, tako da možemo još dodati tome broju. U svijetu, isto kao što rekao, crkva je poznata i po ovom zdravstvenom djelovanju, tako da, evo, i pogotovo po obrazovanju. Obrazovni naš adventistički kršćanski sustav je, koliko znam, drugi kršćanski sustav obrazovanja odmah iza katoličke crkve koja je puno, puno veća. Tako da mi u svijetu imamo oko 9000 obrazovnih ustanova, a ima isto tako oko 200 bolnica i sanatorija kad je u pitanju to djelovanje zdravstveno. U Hrvatskoj isto tako poznata je naša obrazovna ustanova u Maruševcu, kod dvorca Maruševca u blizini Varaždina, gdje se opet nalazi srednja škola s pravom javnosti, medicinskog usmjerenja, bila gimnazija, isto tako i adventističko teološko visoko učilište. U Hrvatskoj nas ima naravno dosta manje. Na popisu stanovništva zadnje koje je bilo preko 3000 vjernika, ali tu su opet pridruženi članovi i, kažem, mladih. I organizirano smo opet u konferenciju Hrvatsku koja je dio Jadranske unije, koji pripada i Slovenska konferencija i Albanska misija. Ima tu negdje oko 70-80 crkava na cijelom području Hrvatske. Vi ste dugogodišnji pastor. Tko može postati pastor i kako? Pa poneprije, naravno, one tehničke, da tako kažem, pojedinosti, čovjek mora završiti teološke fakultete, zar ne? Ali osobno bih rekao, vrlo je važno, barem u našem uvjerenju, da čovjek osjeti taj neki poziv od Boga da se time bavi. Isto tako nije loše i da to prepoznaju i drugi ljudi koji su oko njega vjernici, pa možda i neka uprava, da je taj čovjek, taj mladić, doista nadaren za to djelovanje, da može djelovati među ljudima, a jedan od darova mora biti ta empatija, osjećaj za ljude i svakako da je on sam privržen tim načelima, tom svjetonazoru, tom nauku kojeg sam ispovijeda, da je to njegov nauk i stil življenja. Vi se bavite i glazbom, osnovali ste gospel ansambl Agape. Kako je sve počelo? Kad smo počeli kao mladi 20-godišnjaci, nismo slutili da će to završiti na tim razinama, da ćemo biti jedan od ponajpoznatijih ansambala koji izvodi popularnu duhovnu glazbu. A danas, evo, i baš Hrvatska radiotelevizija nas je već popratila puno puta i gostovali smo tamo i u dvorani koncertne Vatroslava Lisinskog i uz orkestar HRT-a. Posebno mi je drago što kroz tu glazbu možemo poruke evanđelja. Pjevamo gospel, crnačke, dakle, ta glazba zaista je nešto što na poseban način i preko osjećaja emocija, a i porukama koje te pjesme nose kao tekstovi, evo, to mi je najveće zadovoljstvo kad na takav način mogu pronositi tu radosnu vijest evanđelja. Vi ste u sve ovo aktivni u sportu. Važi li doista ona u zdravom tijelu, zdrav duh i obrnuto? Je, mogu reći da je doista tako. I mi se posebno koji se bavimo duhom u našem biću, trebamo pozabaviti i zdravim tijelom, jer ta je izjava apsolutno točna. To je zato između ostalog isto moj stil življenja. Volim posebice trčanje, time se i bavim, pa evo čak i maratone. Čak sam jednu ultru od 60 km pretrčao. Zdrav život na osnovi uzimanja zdrave hrane i odbijanja svih štetnih supstanci, ali aktivnost tijela mislim da je izrazito važna za naše zdravlje, a u našoj crkvi posebno pazimo, ili je to naše načelo, na cjelovitost našega bića. Pa žive li onda adventisti duže od ostalih? Mnoga su istraživanja pokazala da žive duže, čak i National Geographic napravio istraživanje, još neki po kojem su usporedili nas sa onim, znate, Japancima na Okinavi pa na Sardini, Italijani, i onda je skupina adventista. Posebice recimo u Kaliforniji, gdje postoji još jedna naša bolnica Loma Linda, ljudi jako zdravo žive, a okružje im nije toliko baš zdravo, međutim, stil njihovog osobnog življenja je toliki da je istraživanje pokazalo da imaju dosta duži život od okoline gdje žive. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljnjem radu. Hvala i vama.
Grad Vodnjan ponajviše je poznat po tome što u tamošnjoj župnoj crkvi čuvaju sveta tijela i vrijedne relikvije. Naš Marko Percan donosi nam priču o njima, ali i o drugim zanimljivostima u gradu Vodnjanu. Znate li gdje se nalazi najviši zvonik i najveća crkva u Istri? Na oba pitanja samo je jedan odgovor. Vodnjan. Posjetili smo stoga ovu velebnu crkvu Svetoga Blaža koja je nadaleko poznata po sakralnom blagu koje čuva. Sveta tijela ovdje je iz Venecije sklonio slikar Gaetano Gressler pred progonom Napoleonove vojske. Zapravo imamo više svetih tijela, ima sveukupno preko 300 relikvija, ali ono što je ljudima neko najinteresantnije su upravo ta neraspadnuta tijela, neke ih zovu mumije, što nije ispravno, zato što ta tijela nisu nikada bila mumificirana, nego su naprosto očuvana, netaknuta, tako da imamo tijela opatice Nikoloze Burse, župnika u Veneciji Ivana Olinija, biskupa Leona Bemba i svetog Pavla, ali ne onog Pavla apostola, nego Pavla biskupa u Konstantinopolu. Inače, tijela blažene Nikoloze Burse i svetog Ivana Olinija su 2009. godine podvrgnuti ispitivanju na CT-u, gdje je ustanovljeno da su im sačuvani i unutarnji organi, dok je tijelo biskupa Bemba djelomično očuvano, dok je tijelo svetoga Pavla zapravo samo kostur. Svaki od tih svetaca ima svoju zanimljivu priču koju možete otkriti samo u Vodnjanskoj crkvi. No zanimljivu priču ima i velečasni Damir, koji je bivši vojni i civilni pilot. Kako je upravljati zrakoplovom, a kako upravljati župom? Upravljati zrakoplovom je lakše. Kako kažu, čudni su putevi gospodnji, tako i Bog mene sa jednog puta prebacio na ovaj drugi kolosijek. Vodnjanci su ga odlično prihvatili i ponosni su na svog župnika. Iako s Vodnjancima nije lako, sebe nazivaju bumbarima, a tako ih je zbog njihovog karaktera nazvao austrijski car Franjo Josip. Kad je bio Franc Josip, on je htio reći otresiti ljudi da je to zvuči, ili neku sličnu riječ koja je zvučila kao Bamberg ili bumbar, njemački ne znam, ali nešto što tako zvučalo, pa je to ostalo. A onda ima raznih varijanta, kažem, to bi trebalo dvije misije da to objasniti. Jeste li vi, dakle, otresiti, kao što je rekao Franc Josip? Da, valjda jesmo, u pozitivnom smislu, u najpozitivnijem smislu. Sad ste naučili gdje se nalazi najviši zvonik u Istri. Upoznali ste pilota župnika i jednog pravog bumbara. No, sigurno niste znali da je Vodnjan nekoć bio puno veći i moćniji od susjedne Pule. Ovo je naime bogat kraj, poznat po svojem zelenom blagu, maslinovom ulju. Njime se ovdje za blagdan Svetoga Blaža blagoslivljalo grlo. Obavezno mazati grlo, jer to je bio zaštitnik grla i foršin, ne znam foršin, i bez veze da je baš sa maslinovim uljem se to mazalo. Zbog svog krajolika, maslinovog ulja i sakralnog blaga, Vodnjan nudi okripu za duh, dušu i tijelo. I to ne prepoznaju samo domaći ljudi, već i stranci. Zna to kroničar grada Danilo. Nastup poznatog opernog pjevača tenora Placida Dominga u areni, kad je od organizatora zatražio da mu nađu crkvu Svetog Blaža u blizini da mu pomažu grlo, da bi bolje pjevao. A druga zanimljivost je iz područja sporta, kad je Slaven Bilić kao selektor hrvatske reprezentacije na motoru se dovezao do ove crkve i u tišini 40 minuta razmišljao možda o sebi i o tom svom pozivu. I vas stoga pozivamo u Vodnjan. Iako Danilo ističe da je Fulvio Tomica napisao da se Vodnjan nikad ne može do kraja otkriti. Treba ga upoznati polako, kao pravu ljubav ili kao bliskog prijatelja. Ekipe pozitivnog odlaze i na najteže terene, a svoju je naš Branko Dobrota poveo na obronke mitske hrvatske planine Svilaje. Ispred drvodijeljske radionice u Potravlju u zaseoku Kunci, jedan od najupornijih hrvatskih guslara Marko Kunac podsjeća kako je njegov obiteljski dom u posljednjem ratu na prvoj crti bojišnice bio potpuno uništen. Iako je naš domaćin umirovljeni hrvatski branitelj, ne miruje nikada. Nalazite se ispod Babića Briga u podnožju Svilaje, a Peruško jezero je s lijeve strane ovoga prostora. Ima puno šume okolo. Šuma ti je većinom hrastova, jasenova i grabova. I na ovom prostoru postoje brojne tradicije, zanati su
bili nekad intenzivniji, danas su manje. Što su ljudi sve ovdje nekad radili, što danas rade? Sve se radilo od drveta. Nije kuće bilo gdje nije radilo. Vile, grablje, kosišta, balote, držala. A danas je ostalo samo jedno dvoje i to je to. I radile se glinene peke i danas se rade i kovačija, još jedna ostala. Vi radite balote? Kao se balote proizvode? Ha, ima posla oko balota, vidjeli ste sami. A igrali li ljudi u Dalmaciji balote? Pa igraju još i to sad više žene nego ljudi. Više one kupuju balote nego ljudi. Dobro, imate gusle, kao gusle nastaju? A nastaju od javora. Raspilan javor i prosušim, metnem mišinu, stavim najlon i to je to. To vi ste guslar, jedan od rijetkih prepoznatljivih u ovom kraju. Koliko dugo ste? 50 godina ja guslim, bavim se guslaštvom. Naučio sam to od dida, a snimio sam 20 CD-ova svojih. Obišao sam cijelu bivšu Jugoslaviju i kad je bio rat, onda sam najviše odao po predizbornim skupovima, kad je bio Frano Tuđman. Bio sam s njim u društvu u Sinju kad se održavala predizborni skup na trgu, gdje je bilo 20.000 ljudi. Kako nastaju, se kažu, pjesme, djela, kad pišete, kad guslite? Ja sve što pišem, što pivam uz gusle, to je sve moj proizvod. Ja od nikoga ne prepisujem pisme, sve sam pišem. Znači sve u glavi, vi to samo pametite? Sve. Ja imam 10-15 pisama koje zna na pamet sve. I kakve su reakcije ljudi? Pa bilo je prije bolje, sad je malo to slabo se sluša, nisu zainteresirani mladi, a ima i još. Dobro. Vi ste sudionik Domovinskog rata, malo mi pričajte o tome. Jesam. Otišao sam 90. godine, a vratio se kući 96. Bio u progonstvu u hotelu, petero dice, ja i žena. Ovo mi je sve bilo porušeno, sravnjeno sa zemljom i kad su mi obnavljali, gle čuda, nisu mi kuću obnovili uopće kako treba. Neka to čuje i moji u općini, neka čuju svi. Nalivali su taracu u tri puta, a nekome su rušili kuće i radili nove, što i nije bilo ništa. To je živa istina. Pa neka me demantiraju. Vi ste najpoznatiji, ako tako mogu kazati, po pjesmi, priči, guslanju o atentatu na Kennedy. Kako je to palo na pamet? Ha, svašta mi pane na pamet. Svaka pisma i ja po noći to nekad. Sklonim je po noći, sutra je već znao. Kroz gradala širok 10 milja, veličanstven doček bi ozbilja, dok je ne zimava, oje svima, otvorenim vozeć se kolima, ali njega od jutarnji sati u zasjedi počeše čekati. Tek što prođe podvožnjačić mali, a gusarska šnajperka opali. Prvi metka Kennedy-a gađa, ne znajući šta se sve događa. To se tako munjevito zbilo, ranjen pade supruzi na krilo. Niko noli ne zna šta se zgodi, jedan metak i njega pogodi. U kolima nastaše jauci, metež gužva i zadnji trenuci. John od rana pade na sjedište, supruga mu prvu pomoćište. Poštovani gledatelji, evo jedne misli za kraj. Možda će trajati godinama, možda će doći u trenutku, ali ono što ti je Bog namijenio sigurno će stići. A vi dalje budite uz nas, potražite nas na društvenim mrežama i platformi HRTi. Pišite nam na adresu pozitivno@hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.